Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje konsenzus. Moj večerašnji gost je gospodin Zdeslav Benzon, kandidat za splitskog gradonačelnika iz redova HSLS-a. Gospodine Benzon, dobra večer, dobro mi došli. Dobra večer, hvala što ste mi pozvali. Došli ste iz bolnice, niste došli sa gradskog vijeća, tamo su žestoke rasprave. Da. Pa moje prvo pitanje, što mislite o proračunu grada Splita? Proračun grada Splita ove godine, dakle, nažalost, mi ga kao stranka i ja osobno ga ne bismo prihvatili kao predsjednik stranke. Naš gradski vijećnik ima amandmane na taj proračun, čak 17 komada. A razlog zašto ga ne bismo prihvatili je zato što se ponovno odgađaju neki projekti koji su već bili započeti i nikako da se dovrše. Od Žnjana, nekih glavnih cesta, prometnica i još nekih drugih projekata koji su za ovaj grad od vitalne važnosti. Zašto se odgađaju? A to ja osobno stvarno ne znam. To bi trebalo pitati gradonačelnika i njegove službe. Ali oporba stalno priča o tome. Valjda misli da postoji nekakav razlog. Ja ne znam koji razlog. Stvarno ne znam koji razlog. Mislim da nisu radili dovoljno brzo neke projekte. Dakle, mislim da čak tek sad lokacijska dozvola za Žnjan dolazi. Prema tome oni nisu ni mogli staviti u projekciju za sljedeću godinu zbog kašnjenja. A mislim da za to kašnjenje su odgovorni oni. Dakle, svi će reći da su oni odgovorni. Pa jesu, uvijek je vlast odgovorna. To uvijek je vlast odgovorna. Zato je puno lakše biti u oporbi. A zašto vi želite doći na vlast? Pa zato što želimo promijeniti. Želimo promijeniti paradigmu vlasti. Dakle, ne samo kakva da želimo, je paradigma vlasti? A paradigma sada? Vlasti do sada je zadnjih, evo recimo, 3 mandata. Imali ste Keruma, nakon toga ste imali Baldazara, SDP. Imali smo ga svi skupa. Da, imali smo ga i ja isto još najviše, možda u nekim stvarima. I imali smo sada ovu koaliciju HDZ-a i HGS-a. Kažete, imali smo, još uvijek imamo, imamo, možda ćemo, ali mislim, imati. Mislim da je tome kraj. Ja se nadam da je tome i uvjeren sam da je tome došao kraj i da će na sljedećim izborima ljudi znati prepoznati koji su im bolje opcije za ovaj grad i koji više vole ovaj grad i koji će napokon nešto moći promijeniti. Zašto se nije moglo promijeniti? Zato što sve te koalicije do sadašnje su funkcionirale po principu, a di je tu moj dio? Dakle, moj čovjek treba doći zaposliti se tu, moj čovjek mora biti ovdje. Nema veze što taj čovjek nije kvalificiran za takvo radno mjesto ili za recimo direktora Park Šume Marjan ili za nekakvo drugo mjesto u gradskoj tvrtki ili gradskoj upravi. Nema veze, glavno da je moj čovjek i glavno da sam ja njegov gospodar. E, tu paradigmu, to moramo mijenjati. Dakle, na mjesta koja su odgovorna moraju doći ljudi koji znaju to raditi. I gradonačelnik, kako ja budem, nije najpametniji i nije najbolji. Je li to znači da već imate tim s kojim bi radili? Da, imamo jedan dio tima sigurno, a sad radimo na tome da upotpunimo taj tim. U tom timu treba biti ljudi koji su znalci onog područja kojim se bave. Isto tako, ja nemam nikakvih problema da zovem bilo koga. Evo sad vidimo na primjeru gradonačelnika i DAS. Nakon što su potrošili puste novce za izradu master plana i tako dalje, kad im je došla primjedba DAS-a, koja je vrlo utemeljena i vrlo inteligentna i pametna i jedina zapravo moguća, onda se sada dogovara sa DAS-om za projekte i mijenjanje GUP-a i master plan i tako dalje. Zašto se to nije moglo napraviti odmah? E, to je ono što bi ja htio promijeniti, da se takve stvari dogovaraju odmah sa ljudima u gradu koji se razumiju u te stvari i koji znaju što će točno i kako napraviti. Svaka vlast koja dođe obećava gotovo isto što i vi obećavate. Točno. Promjenu. Pogotovo obećava promjenu administracije. Koja luta, koja koči, koja ne zna, koji su uhljebi i to. Kako se to može brzo i kvalitetno uraditi? Vidite, ja mislim da administracija u gradu je nabujala. Dakle, ona je nabujala... Kažu da svaka vlast dovede nekih 50-ak svojih ljudi. Tako je, dovodi nove svoje ljude i tako dalje. Međutim, u toj administraciji postoje vrlo kvalitetni ljudi koji bi mogli i koji žele obavljati taj svoj posao onako ko treba. I zato ja ne bih njih svih nazvio uhljebima. Dakle, nisu oni svi uhljebi. Ono što bih ja napravio prvo, kad bi došao na mjesto gradonačelnika, bi da otišao bi popričati sa svakim od njih. Doslovno sa svakim zaposlenikom gradske uprave, da vidim što on može napraviti. Koliko bi vam trebalo vremena? Nema veze, nije to dugo. Vjerujte mi, 10 minuta sa osobom je poprilično dovoljno da shvati i on i vi šta želite i šta on može. Nema toliko puno zaposlenika ove godine. A što sa pročelnicima? Pa i s pročelnicima jednako. Dakle, sa svima treba popričati. I s pročelnicima i sa ovima najnižim zaposlenicima, kažem, od čistačice pa do pročelnika. Sa svima treba popričati. I sa svima treba vidjeti što oni žele, koje su njihove težnje, koje su njihove mogućnosti, što oni misle da se može promijeniti u funkcioniranju njihovih odjela. Dakle, to je po meni osnova svega. Jednako tako, druga osnova je da se popriča sa ljudima koji su gradski vijećnici, iz onih bliskih, ako budemo, recimo, mi osvojili vlast, ako ja budem gradonačelnik,
popričat ću sa svima vijećnicima da vidimo šta se može napraviti za boljitak grada Splita, da ne idemo ponovno na stranačke podjele. Dakle, mi sad pokušavamo napraviti nekakav dogovor stranaka centra. Eto. Što bi trebao polučiti taj dogovor? Pa mislim da bi taj dogovor mogao polučiti tekako dobar rezultat na izborima, da bude taj centar, ne stranka centar, nego politički centar. Da, razumijela sam vas, koje su stranke centra? Pa u Splitu su, ja to smatram recimo od Mosta sa jedne strane, dakle blago desnog, do Možemo koji su nešto lijevo. Dakle, mislim da taj spektar cijeli između spada u taj centar. A šta je sa HDZ-om i HGS-om? Pazite, s njima nećemo sigurno ići u ove predizborne koalicije, sa HGS-om definitivno nećemo ići u postizborne, a HDZ ako nas bude htio podržati poslije, ok. Optimista ste, priličan. Da, ali moramo biti, jer drugačije ne može. Dakle, ako imali ste sad HDZ, imali ste prije njega SDP, imali ste HGS, šta su napravili? Vrlo malo je ništa. Prema tome, mi možemo bolje napraviti, sigurno. Može li netko u Splitu uopće osvojiti većinu? Kaže, nije samo stvar većine, stvar je načina vladanja. Ono što mi sigurno nećemo prihvatiti je da uhljebljujemo nečije, dakle, HDZ-ove, SDP-ove, Kerumove, kadrove. A šta ćemo s onim što su uhljebljeni već? Njih ne možete, dakle, njih nećete, zato kažem, treba razgovarati s ljudima. Ti ljudi su uhljebljeni, nazovimo to tako uhljebljeni, možda i nisu. Jedan dio tih ljudi zna svoj posao. Ja osobno znam da postoje neki ljudi koji je Kerum doveo i koji je HDZ doveo, koji izuzetno dobro rade svoj posao. Sada postoji, dakle, prva stvar koju ćemo uvesti, ako pobjedimo, je zabranjeno zapošljavanje u Banovini. I ne samo u Banovini, još važnije u gradskim tvrtkama do kraja mandata. 4 godine. 4 godine, osim u slučajima kad u mirovinu ode neko nezamjenjiv. Dakle, samo nezamjenjivi se mogu zamijeniti. Ko su nezamjenjivi? Kažu da nema nezamjenjivi. Ne, vjerojatno postoje ljude, dakle, radna mjesta, ne govorim o ljudima koji su nezamjenjivi. Ne govorim o osobama, nego govorim o radnim mjestima koja su nezamjenjiva. Dakle, postoje radna mjesta, na primjer, ako nemate pročelnika, onda morate naći nekog pročelnika iz odjela ili iz nekakvog drugog dijela. Dakle, po meni je primarno taj razgovor i ljudski pristup svakome. Gospodin gradonačelnik sadašnji je krenuo dobrim stopama kad je sada ponudio otpremnine nekim ljudima i čini mi se da je preko 50 ljudi to prihvatilo. Dakle, i to je način na koji se smanjuje gradska uprava. Mi ćemo, imamo već iskustvo, moja stranka iz Bjelovara, gdje je gospodin Hreba, koji je tamo gradonačelnik, napravio poprilično čudo u roku od 3 do 4 godine. Dakle, samo nije Split bilo nije zapošljavanja. Bjelovar. Nema veze što Split nije Bjelovar, ali neke stvari se mogu primijeniti koje su se primjenjivali tamo i ovdje. Dakle, jedna od tih je zabrana zapošljavanja novih ljudi, gdje je praktički smanjio za 10 do 15% gradsku administraciju. Bili vi to potpisali? Apsolutno. Sigurno? Sigurno. Dobro, a postizborne koalicije, to me zanima i ovaj vaš tim. Ko je u tom timu? Gdje su splitski intelektualci? Gdje su ljudi sa Splitskog sveučilišta? Čini mi se da ih je vrlo malo u politici. Pa, zato što vjerojatno im politika nije lukrativna. Nije ni meni, da se razumije. Dakle, ja se nisam za ovo javio da bih se ukoristio iti financijski ili bilo kako na drugi način. Meni je bolje, čak imam veću plaću nego što bih je imao sad u bolnici, nego što bih je imao kao gradonačelnik. Ali kažem, nije to. Treba neko staviti sebe u poziciju da mijenja stvari. Dakle, ako se budemo ponašali po inerciji i ako budemo prihvaćali da nam velike stranke i ljudi iz tih stranaka koji su bezlični i nemaju nikakve karizme i nemaju niti volje da mijenjaju stvari, da pače, nego da nastave apsolutno istim putem koji su do sada radili, onda ćemo imati ovo što smo imali zadnjih 12 godina. Dakle, treba se promijeniti paradigma vlasti, treba doći neko ko stvarno želi promijeniti stvari. I mislim da nekoliko ljudi iz ovog, nazovimo je tako, centra ima tu i sposobnost i mogućnost. Naravno, treba aktivirati, ovo što ste vi rekli, sve ljude koji žele dobro u ovome gradu, jer nas nema puno u ovome gradu. Nema previše sposobnih ljudi, ali ih ima. I mislim da ako se sva ta ekipa okupi oko mene ili oko nekog drugog, sve jedno, ali od ovih ljudi koji žele mijenjati vlast, onda mislim da se ta vlast može promijeniti, a ne samo vlast, jer vlast nije bitna. Bitno je ono što će ta vlast napraviti za ovaj grad. Dakle, ovaj grad je broj jedan, ovaj grad treba mijenjati, ovaj grad ne može biti Afrika sa strujom, ovaj grad ne može biti bez pročišćača za vodu, ne može biti svaki put kad dođe kiša da mi imamo blatnu vodu i da ne može se piti, mora se prokuhavati i raste ova industrija proizvodnje flaširane vode i gumenih čizama. Dakle, to ne može biti. To se mora promijeniti. Mnogi govore slično vama
u želji da osvoje vlast. Međutim, kad dođu, onda se suoče sa brojnim problemima. Ja imam konkretno pitanje. Što bi napravili, ukoliko budete slučajno u mogućnosti, u prvoj godini mandata? U prvoj godini mandata bi prvo trebalo staviti, ono što je rekao sam prvo, porazgovara sa svim ljudima u gradskoj upravi. Drugo, treba dovršiti projekte koji su započeti. Koji su to važni splitski projekti? Najvažniji projekti po meni su prvo ceste. Kasnije ćemo vjerojatno doći na temu, ali to zapravo će vam svi govoriti opet. Dakle, i ovo što ja sad govorim će vam govoriti svi. Samo je pitanje načina. Cesta je pogotovo nastavak Vukovarske. Zato što kad vi dovršite tu cestu, onda otvarate prostor. Otvarate prostor stanogradnji, otvarate prostor za... Gdje su novci? To već postoji, dakle, za ovu cestu. Dakle, da te ceste su u svim proračunima postoje novci, u ovome ne postoji. Zašto? Ne znam. To bi se trebali opet pitati njih. Dakle, ceste su primarne. Manđerova, to ćemo opet, i danas na gradskom vijeću se to spominjalo, dakle, Manđerova, Vukovarska, spominješ Zagorski put koji je pod Hrvatskim cestama, koji ipak grad mora nadzirati kako se to radi, jer za sve te ceste su vrlo bitne za razvijanje grada. Dakle, imate sada prebacivanje teretnih brodova u Sjevernu luku. To isto za sobom vozi nekakve teže probleme u organizaciji prometa. Pa imate trajektnu luku koja je preopterećena prometom, za koju postoji već i u master planu, a i van master plana postoji projekt kako da se rastereti ta gradska trajektna luka. Kako je vaše mišljenje o master planu? Pa upravo ono što sam na početku rekao, dakle, trebalo je pitati DAS. Ono sve što je DAS napisao, kao svoje primjedbe, stoji apsolutno. Ja osobno nisam te struke, ali to čak i nije bitno, nego bitno je da kad pročitate master plan i kasnije kritiku DAS-a, da vidite zapravo da ono što su oni napisali je sve logično. I da nema tu nikakvih upitnika nakon što pročitate tu kritiku. Isto tako, projekt Kopilice i premještanja željezničkog kolodvora u Kopilicu postoje već, ja mislim, 70 godina. To nije projekt od jučer. Ali nikako da se to dovede na ono... Zapravo, topla voda je otkrivena, ali samo je treba upotrebljavati. Da, tako je, samo treba početi upotrebljavati. A što mislite, kako će birači ovog puta odreagirati? Koliko će biti, ajmo najprije ovako, vi ste se prvi kandidirali za splitskog gradonačelnika, onda imamo gospođu nezavisnu profesoricu Ramljak, ko je treći? Imamo Vicu Mihanovića, pretpostavljam iz HDZ-a, pa imamo... On još nije obznanio službenu kandidaturu, kao što ni SDP nije istaknuo svog kandidata. Je li se tu radi o nekakvim spekulacijama, traženju tajminga, što mislite? U stvari, mogu krenuti pitanje ovako, zašto je HSLS prvi izišao sa kandidatom? Mi smo izašli zato da bismo na vrijeme kazali što mi zapravo želimo, jer HSLS, ako će biti pošteni, zadnjih 20 godina u gradu Splitu ne znači baš puno. Ime HSLS, da pače. Ali nekad je jako puno značio. Nekad je jako puno značio, ali to su doba kad je moja se kćer još nije rodila, a ona sad ima 20 godina. Prema tome, sad su stasale neke nove generacije. Postoje novi birači koji treba privući na birališta. Jedini način da HSLS izađe iz nekakve gomile kandidata koji će se javiti sada iza nove godine, ja pretpostavljam da će biti bar 10 kandidata koji će izaći kao kandidati za gradonačelnika, je bio zavisni da se prvi... Zavisni i nezavisni. I zavisni i nezavisni, dakle, svih će biti, svih vela što bi se reklo. Prema tome, jedini način je bio da mi izađemo prvi, da ponudimo građanima i nekim drugim bliskim strankama suradnju, i da kažemo, evo sad imate glasati za koga, dakle ne protiv nekoga. Jer do sada su se skoro svi izbori rješavali u drugom krugu kad se glasalo protiv nekoga. Pa i ovi zadnji izbori su se riješili na način da su ljudi glasali za ovog kandidata, za gradonačelnika sadašnjega, zato što nisu htjeli glasati za ovog drugog. Tako da napokon ljudi imaju, barem jedan dio ljudi, ovog centra, nazovimo tako, građanskog štiha, imaju... a i ovih drugih, jer mi se ne ograničavamo samo na te ljude, mi ćemo svim pokušati ljudima, bez obzira koje su političke pripadnosti, kako razmišljaju, pokušat ćemo im donijeti nešto bolje. Je li vrijeme za neke mlađe kadrove? Apsolutno, bit će i toga. Ali HDZ ima veliku mašineriju, SDP isto. Da, oni imaju jako veliku mašineriju, SDP puno manju nego HDZ. HDZ jedini ima pravu veliku mašineriju. Pribojavate li se toga? Ne, ja se ne pribojam nikoga. Osobno, stvarno se ne pribojavam. Dakle, meni život ne ovisi o tome hoću li ja postati gradonačelnik ili neću, ni mojoj stranci život ne ovisi o tome. Dakle, mi imamo ljude koji su, već što se tiče svog posla, uglavnom dobro zbrinuti i rade svoj posao već godinama.
i to uspješno ga rade, prema tome ja mislim da za nas straha nema, iako ne budemo izabrani. Ali zašto smo se uopće kandidirali? Baš zato da kažemo, ljudi moji, imate sada napokon ljude kojima možete dati glas bez da mislite da će vas prevariti. Mi nećemo, stvarno nećemo varati. Ako ja osobno, da sam u situaciji koje je sadašnji gradonačelnik bio, da ga se ucjenjuje nekakvim, da ne može raditi svoje projekte, ja bih dao stavku. Eto. Jeste sigurni da ga se ucjenjivalo? Ja mislim da je. Ne ucjenjivalo u smislu da daje novce ili tako dalje. Ali ono, ako mi ne zaposliš toga, nešto glasa za proračun ili nešto glasa za ovaj projekt. A kažu da je to u našem mentalitetu nekako ugrađeno. Ne znam. Ja tako ne razmišljam. Recite mi zašto liječnici, vi ste jedan od njih, sve više žele biti u politici? Mislim da je to individualno. Mislim da čak nije stvar liječnika. Mislim da čak nije stvar da liječnici žele biti u politici, nego pogotovo velike stranke žele istaknuti poznate ljude koji su prepoznatljivi široj javnosti. I da je na zapravo, koje stranke konkretno mislite? Evo sad vidite, na primjer, gradonačelnik Šibenika je liječnik. Gradonačelnik Zadra je liječnik. Kandidati za gradonačelnika u Zagrebu, predsjednik HDZ-a u Zagrebu je liječnik. Kandidati za gradonačelnika je u prošlom mandatu zagrebačkog bio liječnik. Prema tome... Je li to onako dobro zvuči možda? Mislim da možda ljudima to tako zvuči, jer ljudi znaju, dosta ljudi se ide kod liječnika i onda ih poznaju. Evo recimo i mene sigurno pozna dosta građana i građanki, pogotovo Splita. I sad ako ste dobar liječnik, onda će vas valjda povezati, imat ćete onaj halo efekt, da budem skroz iskren do kraja, pozitivan halo efekt i to isto pomaže. Mislite da će vaši pacijenti glasovati za vas? Pa vjerojatno da. Dobro. Barem dio koji ste zadovoljni. Niste mi ništa rekli o protukandidatima. A evo ne znam koji su protukandidati. Nekako ste to izbjegnuli. Ne znam koji su protukandidati, pitajte me, ja ću vam odgovoriti. Pa što ako bude recimo gospodin Kerum? Ništa, to on sigurno, moje biračko tijelo se ne poklapa s njegovim biračkim tijelom. A što mislite, koliko bi on mogao dobiti u Splitu? Ne znam, stvarno ne znam, ja osobno se nadam ne previše. A gospodin Vice Mihanović? Vice Mihanović i HDZ zapravo imaju svoje biračko tijelo. Mislim da vidit ćemo kako će on nastupati. Već sada po nekim potezima nije baš po meni dobro. Kad mu je predsjednik bivši Škorić predao palicu da bude u gradskom vijeću, odbio je da ne bi slučajno se šporka pred izbore koalicijom sa Kerumom. Može i to politika. Je, to je politika, ali to po meni nije baš, recimo, to je kukavička politika. Gospođa Branka Ramljak? O njoj ne znam baš puno, osim toga da je bila povjerenica... Kako ne znate? Osim da je bila povjerenica, osim da je bila povjerenica koju je HDZ imenovao na mjesto povjerenice kada Baldazaru nije izglasan proračun, da je HDZ postavio na mjesto povjerenice. Samo to znam. Eto, to je meni znate da je bila u nadzornom odboru Hajduka? Znam i to, i znam još neke druge stvari, ali ovo mi je možda najvažnija činjenica. Je li vi to nešto insinuirate? Ne insinuiram, samo činjenicu iznosim. Možda jedan vaš kolega liječnik kliničkog bolničkog centra Split. Možda i dva. Možda i dva. A možda i tri. Ja sam čuo recimo da će biti tri kandidata iz KBC-a. Osim mene. Iz kojih stranaka? Ili za koje stranke? Biće neki nezavisni, pa spominjali su SDP-u kandidata jednog i spominjali su Domovinskog pokreta kandidata. Znači očekujete? Ja očekujem da će bar jedan biti. Bili vi pristali na nekako sučeljavanje? Bi. Javno? Bi. Kratko jasno. Što ako netko ne bi pristao? Po meni su ti koji... Kako bi se vi ponijeli u toj situaciji? Kad neko ne pristane, to znači da se boji nečega. Ili da skriva nešto. A bili kandidati za gradonačelnika Splita, da? Najljepšeg i najluđeg grada na svijetu, bar tako kažu, trebali biti potpuno financijski neovisni? Pa ja mislim da bi trebali biti. Iako, kod nas je postoji jedna floskula o tome kako ljudi koji su u saboru, ljudi koji su u vladi, ministri i tako dalje, da oni bi trebali imati nekakve male plaće. Ne, oni bi trebali baš imati visoke, jako visoke plaće, jer to ne opterećuje proračun toliko, jer njih nema toliko puno. Ali, za svaki projekt koji faliju, na primjer, kao što je u gradu bio onaj projekt propali metroa, 1 000 000 kuna je bačeno. A bez da se prije toga išlo u... To je bio čisti PR potez. Dakle, bez da se išlo ispitati kakve to ima uopće, kakvog smisla ima i hoće li to imati ikakvog uspjeha, oni su utukli 1 000 000 kuna na taj projekt. E onda bi meni ti ljudi odgovarali. Neka imaju visoku plaću, ali zato da odgovaraju. Kako bi vam odgovarali? Odgovarali bi svoju imovinu. Ili plaću. Dakle, na taj način. Jeste provjerili, je li se to može?
Pa ne znam, mislim da može. Mislim da može. Mislite da može. Treba promijeniti zakon, naravno. Evo sad imamo novi zakon koji je izašao neki dan o transparentnosti. To je ono što je prvi naš gradonačelnik u Bjelovaru uveo Hrebak u Bjelovar i još neke druge gradove su ga uveli. Sada je to postala obaveza u cijeloj Hrvatskoj, svim općinama i gradovima. Zašto se ne bi mogli ovo uvesti? Dakle, da ako se rade nekakvi sumnjivi projekti gdje se dokaže da je bila, recimo, unaprijed osuđena propast, onda odgovaraju ljudi ne samo svojim imovinom, nego recimo da odgovaraju svom pozicijom. Da odmah, ako se to tako dokaže, prestaje biti ili gradonačelnik ili već ovisi šta je bio taj koji je potpisao takvu odluku. Rekli ste da bi im dali visoke plaće. Koliko bi te plaće iznosili? E sad, to je teško reći. Dakle, trebali pogledati. Što je za vas visoka plaća? Pa visoka plaća je barem 50% veća od ove koju sada imaju. Ko? Pa ministri. Ministri? Da. A je li vi možda bi željeli biti ministar zdravstva? Ne, ne bih. Ne bih. Zadržali bi se tu na lokalnoj, splitskoj razini? Ne bih, ja bih se držao na lokalnoj. Ne bih razini. Nikad bio ministar zdravstva. Ljudi možda ne shvaćaju da su te pozicije najodgovornije i najteže za obnašanje. Svi vas pljuju, vrlo malo vas ljudi hvali. Evo recimo, Beroš, ministar zdravstva, je od heroja nacije u 6. mjesecu sada postao jedna od najomraženijih osoba. Zbog nekih stvari na koje možda sam osobno nije mogao toliko utjecati. A čini li vam se da splitskog gradonačelnika, bez obzira ko je, isto tako svi napadaju? Barem pola ljudi će mrziti. Da. Zbog čega? Pa zato što nikad ne možete svima udovoljiti. Dakle, kad udovoljite, dakle, napravite nešto, onda ste napravili za uvijek određeni krug ljudi nešto. Dakle, ili za stanovnike dijela grada, ili za cijeli grad. Ali uvijek postoji neko ko će vam kazati, e, to baš tako ne valja. Dakle, trebalo je napraviti ovako, jer svi smo mi najpametniji. Dakle, svako od nas je i selektor izbornik reprezentacije, svako od nas je najbolji šahist, svaki od nas je bolji doktor od onoga doktora u bolnici. To je inače boljka ne samo Hrvata, nego i svih ljudi na svijetu, prema tome. Tako da mislim da ne možete nikad biti svima omiljena figura. Jedno vrijeme možda možete, ali onda odmah nakon toga padate. A što je sa Žnjanom i Marijanom? Niste mi to spomenuli. A evo, niste me pitali. Evo sad vas pitam. Žnjan je, evo sad vidim da je nekako stalo. To je trebalo već biti gotovo pred 2 do 3 godine. Vrlo dobro je započet onaj prve godine gradonačelnikovog mandata, kad je divlja ona tamo gradnja koja je bila i ugostitelji koji nisu plaćali najam onoliko koliko su trebali plaćati, to je bilo zaustavljeno. Međutim, od onog projekta koji je uslijedio, nažalost, evo, stalo je i već 4 godine, 4. godina će biti ova sljedeća, se ne radi ništa. Kako bi vi to riješili? A trebalo bi, ja sad ovako ne znam osobno točno šta se događalo i zašto su oni to tako sporo radili. Već postoji projekt i sve ostalo, znači trebalo bi taj projekt ubrzati. I trebalo bi, znači, ili u ljude koji su direktno vezani, koji se bave tim projektom, bi trebalo požuriti, što se kaže. A što je s ovim zaduživanjem grada u iznosu od 90 milijuna? 90 milijuna u ovoj situaciji, kad ne znamo gospodarsko stanje, dakle, kad je zbog COVID-a ekonomska situacija poprilično zabrinjavajuća, mislim da takvo zaduženje gradu nije trebalo i da ćemo sad u 5. mjesec morati, ako novi gradonačelnik koji dođe, će morati itekako dobro svaku kunu odmjeriti i vidjeti kako uložiti. Za Marijan ste me još pitali, pa nisam stigao odgovoriti. Marijan se vodio stihijski i netransparentno. To je ono što zamjeramo. Dakle, jedno i drugo. Dakle, i stručno i komunikacijski nije odrađeno kako treba. Zašto? Svađali su se ljudi koji su trebali to voditi, su se svađali međusobno. Vidimo ovaj potkornjak, dakle, taj problem nije od jučer potkornjaka, niti je problem šume od jučer, nije od ovog gradonačelnika, nije ni od onog prošlog. To traje već 30 godina, jer se zna da borove šume, bar ono što sam ja pročitao, nakon 100 godina odumiru. I mora ih se mijenjati postupno, dakle, već nakon 50 godina se mora voditi nove kulture. Nek me isprave oni koji se razumiju možda bolje od mene, ja nisam struka. Ali zato bih doveo stručnjaka koji je jedan stručnjak, ne bih ni bio jedan stručnjak za, dakle, jedan direktor, jedan stručnjak sa strane, treća firma iz Slovenije koja odvozi piljevinu i ove otpilane borove. Tako da se tu nije znalo. Drugo, gradonačelnik to nije dobro komunicirao sa javnošću. Šta se točno radi? Pa je bilo perioda kad uopće nismo znali zašto se radi i kako se radi, koliko je građe odveženo, koliko je stabala porušeno i posjećeno, ništa nismo znali. Još samo jedno pitanje za kraj. Stanje kulture u Splitu. E, to ste me baš dobro pitali. Dakle, Split je uvijek bio grad kulture. Ono što je u ovom mandatu dobro napravljeno, to je Hrvatski dom. Apsolutno.
Dobro, sad su prijepori, ko će biti na čelu. Da, to isto nisam baš oduševljen kako se to vodi. Stanje kulture vidimo sad da se u gradskom proračunu smanjuju sredstva za kulturu. Smanjuju se sredstva, dakle, za vizualnu glazbenu djelatnost, za sve ove, za vizualnu scensku glazbenu i sve ostale djelatnosti se smanjuju sredstva i to drastično, negdje i po 50% se smanjuju, negdje i nešto manje. Dakle, ovaj grad bez kulture nikad nije živio, uvijek je živio za kulturu i s kulturom. Nezavisna scena također je vrlo bitna u ovom gradu, ali isto tako i ova... Je li zanemarena nezavisna scena? Mislim da je itekako zanemarena i da ćemo tu morati jako puno poraditi. Imamo dobre prostore, imamo dobre ljude koji to znaju raditi, ali mislim da je... Jesu li pravi ljudi na pravim mjestima? Na nekima jesu, na nekima nisu. Hvala vam, gospodine Benson. Hvala. Poštovani gledatelji, bio je ovo još jedan konsenzus. Hvala vam što ste nas pratili. Nadam se da se vidimo u isto vrijeme, na istom mjestu za 7 dana. Čuvajte se.